Brojni branitelji, predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti okupili su se danas u Livnu kako bi obilježili Dan branitelja. Prilika je ovo za prisjetiti se svih koji su dali svoj život kako bi obranili svoj kraj. Na spomenik poginulim za slobodu hrvatskog naroda položeni su vijenci i upaljene svijeće u znak sjećanja na sve poginule i umrle branitelje. Tradicija je ovo koja se ne može i ne smije prekinuti, ističu iz gradske uprave. Nešto što doista trebamo obilježavati, sjećati se na te 90. na ratne dane kad su oni dali ono, stalno ponavljamo, svoje najvrijednije, dali su svoje živote, svoje zdravlje, svoje godine, da bi mi danas mogli baštiniti tu slobodu i najmanje što možemo učiniti na nekakve bar prigodne datume, sjetiti ih se, a ja uvijek ponavljam i u svakodnevnom radu trebamo voditi brigu o obiteljima branitelja, o samim braniteljima i samo zajedno možemo to raditi dobro i kvalitetno. Grad Livno u skladu sa svojim mogućnostima nastoji biti od pomoći svim braniteljima kroz različite vidove suradnje. Već godinama grad Livno izdvaja i određena sredstva iz proračuna kako za projekte braniteljskih udruga, koordinacije, tako i kao jednokratne pomoći braniteljima i kroz razne druge segmente nastojimo pomoći, održavamo zajedničke sastanke i zajedno donosimo zaključke što bi i kako bi trebali. Znamo i problematiku, znamo i situaciju pojedinih branitelja, braniteljskih obitelji, ali evo kažem, nastojimo iznaći rješenja da bi im koliko toliko olakšali njihov život. Općenito, pošto ja vodim koordinaciju 10 braniteljskih udruga, stvarno nemam nikakvih primjedbi. Znači, bilo šta u bilo koje doba dana i noći, ne moramo se baviti onim formalnostima da ja podnosim neke pisane zahtjeve na protokol. To jednostavno pošaljem poruku, što kažu sa mobitela, on se javi bilo što da treba. Tako da možemo, znači, kad je neka pitanju i pomoć nekome bolesnom branitelju i kome baš ono prijeka potreba, znači jednostavno možemo normalno funkcionirati bez nekog ustručavanja. Republika Hrvatska pruža potporu u svakom segmentu, a Dan branitelja prilika je i za susret s braniteljima iz ovog kraja. Rade je vrijedne hvale i uvijek će i Ministarstvo branitelja i Vlada Republike Hrvatske pomagati ovaj kraj na više načina, tako da evo, veselimo se svakom dolasku i svakom napretku što se tiče branitelja područja Livna. Nema odvojenosti sad kad govorimo o vojnoj komponenti HVO-a i Hrvatske vojske, odnosno Ministarstva hrvatskih branitelja, uvijek će biti na raspolaganju braniteljima u BiH. Treba kazati kako je u organizaciji koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata Livna na Borovoj glavi svečano otvoren središnji objekt braniteljskog kampa pukovnik Alojzije Krišto.